18. studenog 1881. rođen je u Požegi Đuro Đuka Bencetić, Franjevac, karlovački dobrotvor, od 1924. do 1940. gvardijan Franjevačkog samostana i župnik crkve Svete Trojice u Karlovcu. Isticao se kao veliki rodoljub, pučki misionar, neumorni propovjednik i ispovjednik, angažiran borac protiv starokatolika, gimnazijski vjeroučitelj, ipak najveće zasluge stekao je kao ekumenist i humanist, dobrotvor karlovačke sirotinje. U suradnji s gradskim poglavarstvom utemeljio je pučku kuhinju i dječje obdanište na Baniji, ukinuto 1945. Pokopan u Karlovcu na katoličkom groblju, a društvo Hrvatska žena odužilo mu se nadgrobnom spomen pločom. Povjerenstvo koje je trebalo predati grad Karlovac od vojne vlasti gradskoj upravi sastalo se u Karlovcu 18. studenog 1777. Tada je u Karlovačkoj tvrđi bilo 247 kuća s 1111 stanovnika, u predgrađu 178 kuća s 982 stanovnika, na Gazi 28 kuća s oko 160 stanovnika, a na Dubovcu 39 kuća sa 167 stanovnika. Ukupno je tada na području današnjeg grada bilo po prilici oko 500 kuća s oko 2500 stanovnika, ne računajući vojsku. Od toga je bilo 60 trgovaca, 190 obrtnika, te oko 150 poljodjelaca i oko 150 težaka. Milije moji, Karlovkinje i Karlovčani, ljeta gospodnjega 1836. 18. studenoga. Jučer sam bila kod Šimunivočive gospoje. Mlado je čeljade, ali već iskvareno. Ne razumije ništa pod Bogom do krasno se zaodjeti, šetati, na prozoru stajati i namigivati na muškarce. Lijepoga je tela i obraza. Tko ljubi obraze? Sa razbludnim izrazom u oku i ustnah. Ja sam krojila, a ona je stajala na prozoru. Na posljedku je svakom komadiću napisala koji kuda spada. Ha, ne zna ona kako bi sastavila košulju. 18. studenog 1991. Karlovački krizni stožer donosi odluku o zabrani prodaje alkoholnih pića. Još prije toga odlučeno je da radno vrijeme ugostiteljskih objekata bude do 18 sati. Nažalost, malo ih je koji su se pridržavali tih odluka i ograničenja. Lokali su puni osoba u odorama, a dolazi i do incidenata zbog alkoholiziranosti. Mnoge osobe nose odore hrvatskih postrojbi ili one koje sliče tim odorama, a da uopće nisu u hrvatskoj vojsci niti u hrvatskoj policiji. No opskrba trgovina je dobra. U grad stiže oko 6.500 litara mlijeka dnevno iz Zagreba. Teški su to dani za Hrvatsku. Vukovar je pao nakon tromjesečne opsade. Nakon dvomjesečne opsade osvojen je i Slunj. Oko 9.000 civila, izbjeglica iz Slunja i okolice našlo je spas kod susjeda muslimana u okolici Kladuše i Cazina. Odatle Slunjani kreću prema Zagrebu i Karlovcu. 91. Nastavlja se akcija čašćenja branitelja kolačima. Vesele se dečki što žene brinu da im zaslade vojničke dane. Život za slobodnu domovinu položio je Mario Milčić, student iz Karlovca. Vječna mu slava i hvala. U pjesmi Još volim ga, kaže mi ne, uz pomoć Resica i Cicibana.